Gospodine potpredsjedniče Sabora, zamjenice ministra, zastupnici i zastupnici. Pa što reći o ovom izvješću i o svemu tome. Izvješće je tehnički dosta korektno, obiluje mnoštvom podataka, mnoštvom informacija, mnoštvom brojeva. Što nam zapravo sve ti brojevi govore? Govore nam i sve i ništa. Ono čega u izvješću nema, to su ocjene, stavovi ministarstva o samoj problematici hrvatskih branitelja, pa ni odgovori na pitanja koja možda muče te iste hrvatske branitelje. Dakle, izvješće je prilično suhoparno, moglo bi se reći. No evo, ova moja rasprava bit će možda malo drugačija od rasprava prethodnika. Ako smo imali neprijatelja u Srbiji, JNA 1991., a imali smo, i ako smo imali neprijatelja u našim domaćim lopovima koji su u poslijeratnim godinama temeljito pokrali Hrvatsku državu, a imali smo, moje mišljenje da smo onda imali neprijatelja i u vlasti koja je u drugoj polovici 90. godina donijela ovaj i ovakav Zakon o pravima hrvatskih branitelja. Godinama radeći u sustavu Oružanih snaga puno puta sam se pitao jesu li zapravo ti događaji bili slučajni, je li bio tu kakav plan uopće o tome, o razvoju tih stvari, da li se sve to što se događalo i što se sad događa s hrvatskim braniteljima jednostavno nekakav splet nekontroliranih i slučajnih događaja uzročno-posljedičnih ili nekakav dobro smišljen plan onih koji su znali kako će se ti događaji odvijati ili koji su o tome možda imali neko iskustvo iz jednog prethodnog ciklusa. Mišljenje koje sam o tim događajima stvorio krajem 90. godina nije se promijenilo ni do danas. A ono što je slijedilo od kraja 90. godina do danas samo me manje više utvrđivalo u mišljenju i u stavu o tim događajima. Sredinom 90. godina, nakon Oluje, krenule su opsežne demobilizacije. I nakon što su HDZ-ovi tajkuni i vlastodržci pobrstili hrvatska poduzeća, uništili dobar dio hrvatske industrije i gospodarstva, ljudi koji su se 5 godina borili u ratu, obranili i stvorili Hrvatsku državu, jednostavno većinom se nakon toga rata i nakon tih demobilizacija nisu imali gdje vratiti na posao. I dok su oni ratovali za Hrvatsku, ti su pljačkaši pokrali hrvatsku imovinu, uništili hrvatske tvrtke i nestali su deseci pa i stotine tisuća radnih mjesta. A i na ona preostala radna mjesta, ti naši hrvatski pljačkaši u pravilu nisu bili voljni vratiti ljude koji su sudjelovali u ratu. Na neki način su se tih ljudi pribojavali i bojali se da ti ljudi ne ugroze i njih i ovaj njihov novostečeni plijen. I onda se neko valjda sjetio nekakve spasonosne partizanštine u određenim modifikacijama. Ti su ljudi trajno pacificirani, neutralizirani, a njih i njihove obitelji na neki način učinjeni su trajno ovisnima o jednoj tada vladajućoj stranci. Ljudima je uzeto i samopouzdanje i dostojanstvo, a dani su im nekakvi novci i eto tako nastadoše naši, u dobrom dijelu naši invalidi, naše vojne mirovine, naš taj nekakav sustav invalidnosti. Sve je počelo još s onim zloglasnim izvješćem Manolićeve komisije o padu Vukovara. Kada je koji je za pad Vukovara okrivilo same branitelje Vukovara. Bila je to jedna bezočna i pokvarena konstrukcija udbaša koji su tada de facto preko Manolića vladali Hrvatskom, a koje je kao glavne neprijatelje režima, hrvatskog režima, identificiralo upravo branitelje Vukovara. To sramno izvješće Manolićeve komisije nikad nije službeno opovrgnuto, a ono je i danas službeni dokument Hrvatske države i o obrani i o padu Vukovara. Zbog njega su Dedakovića i Borkovića uhapsili i premlatili kao volove u kupusu, a branitelje Vukovara su proganjali kao zadnje kriminalce i neprijatelje Hrvatske. I već tada je očito postojao plan o pacifikaciji države na način da se trajno neutraliziraju hrvatski branitelji. Hrvatski branitelji dobili su stanove, invalidnosti, mirovine
grade se kuće, djeca su dobile prednosti pri zapošljavanju, prednosti pri upisu na fakultete, no hrvatski branitelji izgubili su pravo na istinu u Domovinskom ratu. Izgubili su pravo na dostojno obilježavanje i očuvanje te istine. Izgubili su svoje junake, izgubili su svoje generale. I što su to uopće prava hrvatskih branitelja? Ta su prava bila i ostala materijalno minorna za sve one branitelje koji nisu invalidi. Dakle, cijela zakonska formulacija zakona i prava koje proističu iz Zakona o pravima hrvatskih branitelja zapravo su bila od početka usmjerena na prava invalida Domovinskog rata. Na koja? Na materijalna prava. I tako nam nastade malo pomalo u ovoj državi apsurda još jedna kategorija pučanstva koja se danas zove HRVI ili Hrvatski ratni vojni invalidi kojih je danas 55.000. Broj posve nesrazmjeran recimo broju od 1.500 branitelja Vukovara '91. Broj posve nesrazmjeran broju od nekoliko stotina branitelja Dubrovnika, broj posve nesrazmjeran broju od nekoliko tisuća pripadnika gardijskih brigada, broj posve nesrazmjeran broju od nekoliko stotina specijalaca iz Lučkog. Ali broj posve srazmjeran besmislenom broju od 500.000 hrvatskih branitelja koliko ih danas piše u registru. Broj posve srazmjeran besmislenom broju od 400.000 invalida rada koliko danas mi službeno imamo. Broj posve srazmjeran broju od 32.000 korisnika partizanskih mirovina 67 godina nakon završetka Drugog svjetskog rata. Broj posve srazmjeran broju od više stotina tisuća korisnika kojekakvih mirovina stečenih po kojekakvim posebnim propisima. Što se mene tiče, neka ljudi imaju te mirovine, neka ljudi imaju te invalidnosti, neka tih novaca. To je za naše ljude, za naše branitelje, za naše suborce. No žao mi je tih ljudi i tih naših prijatelja, ljudi koji su zapravo tim invalidnostima, tim umirovljenjima zapravo isključeni iz hrvatskog društva. I što je rekao jedan moj prijatelj, što ću reći svojoj maloj djevojčici kad je prijatelji pitaju što ti tata radi. Dobar dio tih ljudi danas se osjeća odbačenim od hrvatskog društva i beskorisnim bez obzira na materijalna prava koja im je Hrvatska država osigurala. I koje su mogućnosti? Naravno, i ja mislim i mislim da se svi slažemo, nikome njegova stečena prava ne mogu se i ne trebaju dirati. Svaki pokušaj revidiranja na bilo koji način doveo bi do velikih problema i do trauma. Kotač povijesti nikada se nije okrenuo, niti se može okrenuti unatrag, niti će se okrenuti. Ali ono što se može i mora učiniti, to je te ljude koji su Hrvatsku državu branili i obranili, te ljude na sve načine i što više uključiti zapravo u život ove države. Prije par dana u Brezovici čuli smo ovu izjavu. Ono što su '41. bili partizani ovdje, to su '90-ih isto bili naši branitelji. U nastavku tog istog govora čuli smo također kako našim partizankama i partizanima nismo davali ono mjesto koje zaslužuju u našoj povijesti. Ja mislim da ako smo se ikakvih bajki naslušali od '45. do '90. onda smo se naslušali bajki o partizanima. Time su nas šopali kao guske sjenom 45 godina. I u ovom Hrvatskom saboru u pravilu od istih ljudi čujemo teze kako je nepravda što nismo u pravima izjednačili partizane iz Drugog svjetskog rata te hrvatski branitelji i dragovoljci iz Domovinskog rata. Ovakve teze koje ponekad dolaze možda iz dobre namjere, a ponekad možda iz puke želje za udvaranjem određenim starijim grupacijama vlastitih glasača, većinom vrijeđaju hrvatski branitelji. Jer naprosto ti su se partizani borili za jednu državu, kad je ta država propala, borili su se za jedan sustav, komunistički, nedemokratski sustav, i taj sustav propao i povijesno je osuđen. No isto tako možda je se vrijedno spomenuti paralelu da ti isti partizani nisu bili spremni promovirati svoje prethodnike iz Prvog svjetskog rata koji su isto borili na strani saveznika. Nije im padalo na pamet te svoje prethodnike izjednačiti u pravima sa onim pravima koje su oni uživali nakon Drugog svjetskog rata.
A danas bi htjeli da i neki od njih uporno i sustavno traže da se njih izjednači sa našim pravima. Pa i ta cijela partizanska ideologija i sustav za koji su se oni borili, ma isto kao i ustaška ideologija i sustav za koji su se oni borili, ispao jedan povijesni promašaj, neuspjeli eksperiment i ta ideologija jednostavno pokopana u ropotarnicu prošlosti. I taj partizanski ustanak '41. nema blage veze s našom borbom za nezavisnu i demokratsku Hrvatsku državu '91. Ni Javno, ni Zavnoh, ni Tito, ni Drvar, ni Bakarić, niko. Sve to nema nikakve veze sa današnjom Hrvatskom državom. A niti zvijezda petokraka koji su nosili agresore na Hrvatsku '91. ima ikakve zasluge za stvaranje Republike Hrvatske. Dakle, dostojanstvo hrvatskim braniteljima ne vraća se kroz invalidnosti ili mirovine, ne vraća se ni kroz privilegirane upise djece na fakultete, vraća se kroz uvažavanje i poštivanje Domovinskog rata, kroz poštivanje hrvatskog vojnika, kroz poštivanje Hrvatske države, kroz poštivanje hrvatske himne i hrvatskih generala, vraća se kroz domoljublje, hrvatsku himnu i hrvatski stijeg. I dostojanstvo hrvatskih branitelja vratit će se i onda kada, ako Bog da i partija dopusti, i predsjednik države i hrvatski premijer budu ljudi koji su bili dragovoljci Domovinskog rata. Hvala.